ne znam što on nagađa, imat ćemo sutra u 10.15 večer za obranu, pa ćemo čuti što on misli o toj temi. Dakle, on je na temelju nekakvih vijesti iz medija zaključio da bi to moglo biti sad. Zašto nema prave veze između dva brijega koji bi trebali donositi tako važno? A ja sam čuo da on sve znao. Ne, naprotiv, na izravna pitanja moja rekao da ne zna. Da, malo prije govorio, a možda ne malo prije, neki dan je govorio da sve zna. Vidit ćemo sutra, zna sve. Da li sve, jeste mu poslali sve informacije koje treba? Ja ne znam kako on zna sve. Kaže da zna. A što vi kažete, jeste li mu poslali sve dužne informacije koje vrhovni zapovjednik treba imati ili ne? A vidite, vi biste trebali formulirati možda pitanje na način da li bi možda on sve znao da imenovao svoga savjetnika za obranu u povjerenstvu koje se bavilo ovom temom zadnje skoro, ajde, godinu i pol dana. Onda bi siguran sam sve znao. Kao što je predsjednica Republike koja je bila prije njega imala svoga savjetnika za obranu u tom povjerenstvu. To je vrlo važno. Dakle, ako nešto ne zna, sam je kriv. U tom grmu leži odgovor. Ako nešto ne zna, sam je kriv. Ja vam kažem gdje je odgovor. Ima li još nešto? Kolege, hvala vam. Hvala vam lijepo.